Lijep pozdrav, u ovoj kratkoj video lekciji ću prikazati kako rješavamo jednadžbe s apsolutnim vrijednostima. Stupnjevala sam zadatke prema težini. Evo, pogledajmo znači najjednostavniji tip. Jednadžba u kojoj imamo apsolutna vrijednost od x jednako 7. To smo već radili zapravo u 6. razredu i pitamo se apsolutna vrijednost kojeg broja jest jednaka 7. Rekli smo već da je apsolutna vrijednost nekog broja zapravo udaljenost tog broja od nule na brojevnom pravcu. Pa se pitamo koji to broj ili brojevi su od nule na brojevnom pravcu udaljeni za 7 jedinica. Odlično, to su brojevi 7 i minus 7. To nam je zapravo prvo rješenje. Evo stavit ćemo x1 jednako. U ovom ću videu, makar nije pravilo, možeš prvo staviti prvo rješenje kao pozitivno, pa drugo kao negativno. Ja ću napisati najprije negativno, pa onda pozitivno. Znači prvo rješenje je broj minus 7. I zaista kada bismo u početnu jednadžbu umjesto nepoznanice x uvrstili minus 7, dobili bismo na lijevoj strani apsolutna vrijednost od broja minus 7, a to je 7. Jer je taj broj 7 jedinica udaljen od nule. Predznak minus govori da ćemo ga na brojevnom pravcu udaljiti 7 jedinica u lijevo od nule. I drugo rješenje, x2 jest pozitivan broj 7. Je taj broj također 7 jedinica udaljen od nule, ali u pozitivnom smjeru. Idemo pogledati nešto složeniji tip. Evo ga. Dakle, ova jednadžba kaže, znači, apsolutna vrijednost od jedne polovine x jednako 10. Zapravo, apsolutna vrijednost od cijelog ovog izraza koji je unutar znakova za apsolutnu vrijednost mora biti jednaka 10. To znači da nam vrijednost tog cijelog izraza, znači ja ću ovako stilski pokazati, znači taj izraz koji smo obojali plavo, vrijednost tog izraza mora biti, znači evo samo malo, mora biti jednaka minus 10, jer kad bismo apsolutnu vrijednost umjesto tog plavo obojenog izraza uvrstili minus 10, imali bismo apsolutna vrijednost od minus 10 je 10. Odnosno, vrijednost tog cijelog izraza koji je u apsolutnoj vrijednosti može biti, odnosno mora biti 10. Zato što ćemo onda imati, kad uvrstimo u zadanu jednakost, onda bismo imali apsolutna vrijednost od 10 je također 10. Mi se zapravo sada pitamo za koju vrijednost nepoznanice x će ovaj izraz u apsolutnoj vrijednosti, odnosno jedna polovina x, biti jednaka minus 10, odnosno 10. Sigurna sam da napamet odmah znate da je to zapravo 20 i minus 20, jer jedna polovina od 20 bi mi bila 10, apsolutna vrijednost od 10 jednako je 10, a jedna polovina od minus 20 jest minus 10 i apsolutna vrijednost od minus 10 jest 10. To zapravo znači da mi moramo sad ovaj cijeli izraz u zagradi, znači jedna, odnosno oprostite, u znakovima za apsolutnu vrijednost, znači taj izraz jedna polovina x mi mora biti jednaka minus 10, odnosno taj izraz u apsolutnoj vrijednosti jedna polovina x mi mora biti jednaka 10. I samo u tom slučaju će apsolutna vrijednost tog izraza biti jednaka 10. Vidimo da imamo znači razlomak, pa ćemo pomnožiti sa 2 da se riješimo razlomka. Jedna polovina puta 2, 2 i 2 bi se skratilo, 2 pomnožiti sa 2 je 1 puta 1 jest 1x, odnosno mi to pišemo samo x. Jednako, ovo je zapravo staro gradivo, to je rješavanje linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom. Minus 10 puta 2 jest minus 20. Još jedno, kada bismo ovaj izraz unutar znakova za apsolutnu vrijednost uvrstili minus 20, jedna polovina od minus 20 jest minus 10 i apsolutna vrijednost od minus 10 jest 10. Ovdje, kada pomnožimo cijelu jednadžbu sa 2, dobit ćemo da je x jednako 20. Dakle,
prvo rješenje ove jednadžbe jest minus 20 i drugo rješenje ove jednadžbe jest 20. Idemo sad na složeniji tip. Sada u znakovima za apsolutnu vrijednost, znači unutar znakova za apsolutnu vrijednost nemamo monom, nego imamo bonom. Oprostite, ne bonom, nego binom. Dakle, meni vrijednost cijelog tog binoma još jednom mora biti jednaka ili minus 5 ili 5. Zato što ću u tom slučaju onda imati apsolutnu vrijednost od minus 5, odnosno apsolutnu vrijednost od 5. Zato ćemo zapisati, dakle, cijeli taj binom unutar znakova za apsolutnu vrijednost, znači taj cijeli izraz, isto kao u prethodnom primjeru, samo što sad nećemo bojati, idemo sad odmah zapisati, znači cijeli taj izraz mora biti jednak broju minus 5, jer ako mi je cijeli taj izraz minus 5, onda imam apsolutna vrijednost od minus 5 je jednako 5. Ili druga mogućnost je da mi cijeli taj izraz, znači taj binom 2x plus 1, ima vrijednost bude jednak 5. Jer ćemo onda, kada taj cijeli binom zamijenimo vrijednošću 5, imat ćemo apsolutnu vrijednost od 5 i to je opet 5. Zapravo smo dobili opet dvije linearne jednadžbe. I rješavanjem tih jednadžbi ćemo zapravo vidjeti za koju vrijednost nepoznanice x, vrijednost tog izraza unutar znakova za apsolutnu vrijednost, odnosno tog binoma biti jednaka minus 5, odnosno 5. 1 prebacimo desno, znači 2x jednako, kada 1 pređe desno, postati će minus 1 i desno ćemo imati minus 5, minus 1, a to je jednako minus 6. Podijelimo sa 2 i dobijemo da je x jednako minus 3. Lako možemo se usmeno to uvjeriti. 2 puta po minus 3 jest minus 6 i plus 1 jest minus 5. Ponovimo postupak ovdje, prebacimo sada 1 na desnu stranu, kao i prethodne jednadžbi, postati će negativan, 5 minus 1 jest 4. Podijelimo sa 2 i x je jednako 2. Idemo provjeriti rješenje. Znači 2 puta 2 je 4 plus 1 je 5, vrijednost izraza unutar apsolutnih vrijednosti je 5 i apsolutna vrijednost od 5 je 5. Mi tu pišemo prvo rješenje, znači dole stavimo mali 1, x1 prvo rješenje i x2 drugo rješenje. Prvo rješenje je minus 3, a drugo rješenje je 2. I ovdje sam istaknula 3 primjera zapravo najsloženijeg tipa, a to su jednadžbe u kojima osim apsolutne vrijednosti imam još i druge računske operacije. Evo idemo pogledati primjer 3a. Znači imamo apsolutna vrijednost od izraza 3x minus 1. Kad umanjim za 1, dobit ćemo 4. Zapravo mi moramo svesti ovu jednadžbu na oblik apsolutna vrijednost od nekog izraza a jednako neki broj b. Zato postupamo na isti način kao linearnoj jednadžbi s jednom nepoznanicom. Obzirom da ne znam kolika je vrijednost nepoznanice x, nepoznat mi je kompletno vrijednost binoma u apsolutnim vrijednostima. Unutar znakova otvorili se te apsolutne vrijednosti, pa to jednostavno prepišemo. Znači, prepišemo apsolutna vrijednost od 3x minus 1 i sada ćemo poznanicu, znači broj minus 1, ćemo prebaciti desno. Postati će plus 1 i onda ćemo imati 4 plus 1 je 5. To je jednako 5. I dalje taj zadatak znači rješavamo kako smo pokazali u prethodnom primjeru. Znači, prva mogućnost mi je da mi je 3x minus 1 jednako minus 5 i druga mogućnost da mi je 3x minus 1 jednako 5. Kad riješimo te dvije linearne jednadžbe, dobit ćemo i znači dva rješenja ove naše zadane jednadžbe. Evo, za pozitivno rješenje vrlo lako se možemo uvjeriti na pamet. 3 puta 2 je 6, 6 minus 1 je 5. Znači, tada ćemo imati apsolutna vrijednost od broja 5 je 5. Sad se treba samo poigrati i sa rješenjem, odnosno sa vrijednošću nepoznanice x, tako da nam vrijednost ovog izraza u zagradi bude minus 5.
Znači, samostalno dovršite tu jednadžbu. Bez zadatak, ovdje treba samo uočiti da između imamo množenje. Znači, ako u jednadžbi nije istaknuta računska operacija, rekli smo da svakom algebarskom izazovu da je to množenje. Kao i u A primjeru, pošto ne znamo vrijednost nepoznanice x, nepoznata nam je vrijednost cijelog ovog binoma unutar znakova apsolutne vrijednosti, pa nam je to kao 2 puta neki izraz jednako 2. Znači ovdje moramo kao da imamo jednadžbu 2a jednako 2. Što bismo napravili? Odlično. Pa prvo moramo zapravo podijeliti sa 2. Znači podijelimo sa 2. Na lijevoj strani, znači kada 2, kao da imamo, znači evo tu ću vam zapisati da vam bude preglednije. Zamislimo da ovu cijelu apsolutnu vrijednost, znači ovaj izraz zamijenimo sa a. Onda bi to bila jednadžba 2a jednako 2. Kada biste lijevu i desnu stranu, kada bismo podijelili sa 2, ostaće nam a jednako 1. Tako i ovdje, kada lijevu i desnu stranu, kada lijevu stranu podijelimo sa 2, ostaće nam ova apsolutna vrijednost. Znači, ostaće nam apsolutna vrijednost od 4x minus 3 jednako, a 2 podeljeno sa 2 je 1. I sada smo sveli na, znači, ranije uočeni oblik i sada opet imamo prva mogućnost da je 4x minus 3 jednako minus 1, a druga mogućnost da je 4x minus 3 jednako 1. I iz te dvije linearne jednadžbe ćete dobiti 2 rješenja. Dovršite taj zadatak u bilježnicu. Ovdje sad imamo i množenje, znači i imamo i brojeve zbrajanja na lijevoj strani. Znači postupamo kao da nam je to jednadžba oblika minus 3a plus 10 jednako minus 11. Što bismo najprije napravili? Najprije bismo, znači, nepoznate izraze sa nepoznanicom ostavili na lijevoj strani, 10 bismo prebacili desno i na kraju bismo podijelili sa minus 3. Pa isto postupamo i ovdje. Znači, na lijevoj strani ostavimo izraz koji u sebi sadržava nepoznanicu. To je izraz minus 3 puta, dodajte si taj puta da vam bude preglednije, u apsolutnoj vrijednosti x plus 5. Znači sve je to jednako, plus 10, kada bismo prebacili na desnu stranu, to je bilo minus 10, pa bi imali minus 11, minus 10, jest tako, minus 21. I sada ovu jednadžbu moramo još podijeliti sa minus 3. Na lijevoj strani će nam ostati apsolutna vrijednost, znači x plus 5 jednako, a na desnoj strani ćemo imati minus 21 podijeljeno sa minus 37. I dalje radimo na prethodno opisani način, znači imamo vrijednost unutar znakova za apsolutnu vrijednost, znači binom x plus 5 može imati vrijednost minus 7, ili može imati vrijednost 7. U rješavanju te dvije jednadžbe doći ćete do 2 rješenja. Evo na samom kraju zadaci za domaću zadaću. Dakle, osim što treba riješiti primjer 3, dovršiti sve 3 jednadžbe u primjeru 3, ono što je obavezno za domaću zadaću svima je prvi i drugi zadatak. Evo, to su ti najjednostavniji, odnosno jednostavniji i srednje jednostavni, odnosno možemo reći srednje složeni zadaci, odnosno srednje složene jednadžbe sa apsolutnom vrijednošću. A treći zadatak, evo tu sam u B stavila zvjezdicu, a zapravo bi trebalo, stavit ćemo je tu kod A zadatka zvjezdicu, to su znači oni malo teži slučajevi, njih neka riješe oni koji su zaista razumjeli ove sadržaje. Lijep pozdrav!